Hrvatska je u prvih 6 mjeseci ostvarila povijesni turistički promet. Ponosno to objavio ministar turizma Darko Lorencin, koji boraveći u Malinskoj nije skrivao zadovoljstvo i osmijeh zbog rekordnih brojki. Preko 4 milijuna dolazaka, gotovo 17 milijuna noćenja, što je 4,76% više noćenja i 7% više dolazaka. Hrvatska tako iz godine u godinu obara turističke brojke. 2014. je nastavili se trend, po svemu će sudeći biti nadmašena. Hrvatska 365 i novi strateški marketinški plan bili su osnova za rušenje rekorda. Ono najvažniji dio je da smo počeli primjenjivati novu strategiju oglašavanja i brendiranja Hrvatske kao destinacije na svim globalnim tržištima, jer zapravo mi radimo jedan globalni posao. Ovi rezultati su tu i to je jedan odličan ulazak, i ono što ministar kaže, u glavnu sezonu. Ulazimo sa velikom prednošću, ono što bi rekli, i prema najavama imamo već i sasvim solidnu posezonu. Kvarner je odmah iza vodeće Istre ostvario rast od 4,5% noćenja. Ako uspoređujemo sa posljednjih 15 godina u kojima se dogodio poraz, znači od 2000. do 2015. od čak 60% u dolascima, ili ako gledamo zadnjih 5 godina, to je bilo 30% više dolazaka, možemo vidjeti zaista da Kvarner ide u jednom dobrom smjeru. Da Kvarner ide u dobrom smjeru dokazuju brojke koje otkrivaju 8% više dolazaka i 5% više noćenja na polugodišnjoj razini. No pitanje svih pitanja bit će ukupna zarada od silnih noćenja. Iako podataka još nema, no ako turistički promet nastavi rasti ovim intenzitetom, očekuje se rast fizičkog prometa oko 4% i rast zarade do 5%. Biti će blizu, relativno ispod 8 milijardi, ja sumnjam da ćemo stići uspjeti 8 milijardi uhvatiti odmah ovako iz prve, ali evo, u prvoj godini mandata bili smo na 6,8 milijardi. Silne milijarde mogle bi biti veće ukoliko se dio turista iz nestabilne Grčke i zabranjenog Tunisa presele na hrvatsku obalu. To su stvari na koje mi ne možemo utjecati, a ponovno ako netko bude odustao od putovanja od tih zemalja, on će birati među još konkurentima koji se nalaze uglavnom na Mediteranu, na sjevernom dijelu Mediterana. I po tome Hrvatska mora imati konkurentan proizvod da je neko odabere. Iako je lipanj završio u blagom minusu, veseli povratak domaćih turista kojih je bilo 16% više. Opatija kao kvarnerski predsezonski rekorder nalazi se na 7. mjestu top 10 hrvatskih destinacija po broju ostvarenih noćenja. Prvi je Dubrovnik, dok Istra na prestižnoj ljestvici ima čak 5 gradova rekordera.